Dobar dan svima i dobrodošli u novu epizodu Kratke povijesti. U današnjoj epizodi rješavamo županijsko natjecanje iz povijesti za tada drugu skupinu, a danas četvrtu skupinu, odnosno za druge razrede gimnazija i srednjih škola. Rješavamo natjecanje iz 2020. godine. 2021. smo riješili u jednom od prethodnih videa, a danas rješavamo 2020. Pronašao sam ovaj test, bio sam ga riješio, nije težak, pogreške na koje sam naišao su 17. ožujka 2019. Ja ću biti iskren, ja se sjećam kad sam pisao natjecanje školsko iz povijesti 2020. da ista pogreška bila i na mojem testu. Ja sam bio prestravljen da sam ja cijelo vrijeme krivi test rješavao. Ali koliko sam vidio, na rješenjima je napisano točno 17. ožujka 2020. Ovdje pak piše 22. rujna 2020. Stvarno ne znam šta... A, zapravo točno znam. Točno znam, 22. rujna tad se pisalo, bilo je pomaknuto zbog korone. Okej, okay, to je, dobro je. Pa možemo krenuti, jedina zapravo stvar, ovo gradivo se skroz promijenilo, doslovno 70% ovih stvari neće biti na ovogodišnjem natjecanju, jer kao što možete vidjeti, ovo je iz 2014. na 2015. dok će se na ovom najnovijem županijskom natjecanju zapravo gradivo biti iz 2021. na 2022. koji su propisani udžbenici, nova reforma. Ok, možemo krenuti. Kojeg je franskog vladara papa Zaharije 751. okrunio za kralja? Pa, naravno da je riječ o Pipinu Malom, poznatom kralju dinastije, zapravo osnivaču dinastije Karolinga. Vidite, na primjer, o pitanje ne bi bilo. Dapače, mislim da su to prije dvije godine postavili, odnosno prošle godine postavili na školskom natjecanju takvo pitanje. Dok, ono, ali ovo fakat nije teško pitanje. U doba kojeg kalifa je Abbasidski kalifat doživio vrhunac? Dok, na primjer, ovo prethodno pitanje je bilo na školskom natjecanju, od ove godine pitanje vezano uz arapski svijet tek dolaze na državnom natjecanju, što je jako, jako čudno. Ne zanimljivo, nego čudno. Ali nama treba Abbasidski kalifat i naravno da je onda riječ o Harunu. Ok. Koji je hrvatski ranosrednjovjekovni vladar pomogao Franjačkoj opsadi talijanskog grada Bari? Nije Trbimir, nego je Domagoj. Domagoj je bio zapravo poprilično jak hrvatski knez koji je svojom mornaricom, svojim strijelcima zapravo zaslužio nadimak najgoreg kneza Hrvata. Čak mislim da je bilo jedne godine pitanje, cijela zapravo fora je bila da je pitanje bilo postavljeno na latinskom jeziku. Pa je ono pitanje glasilo: ko je dobio, ko je zaslužio naziv Pessimus Croatorum Dux? Tako nešto, ne sam sa siguran deklinacije, ali ono, najgori hrvatski knez. Jako zanimljivo pitanje. U kojem je stoljeću smišljeno specifično regionalno pismo kojim je pisan dokument na priloženom arheološkom artefaktu? Riječ je o Bašćanskoj ploči, tako da odmah možemo zaključiti da je točan odgovor pod D, 12. stoljeće. Kako se naziva dio feudalnog lena koji je vlastelin zadržavao za sebe? Ok, ja kad sam pogledao sad ovo pitanje, ja sam onako mislio da je riječ o profitu, ali ne, nije, profit je ono danas, a to kod njih se prije zvao Alodi. U redu, možemo dalje. Šesto pitanje. Koja dinastija u 13. stoljeću uspjela obnoviti Bizantsko carstvo sa središtem u Konstantinopolu? Riječ je zapravo o 1261. godini, kada dinastija Paleologa zapravo nakon pada latinskog carstva
granice Nice, iz koga carstva kojim smo bili pričali u video o križarskim ratovima, ako vas to zanima, odete i pogledajte. Znači, širi zapravo Nicejsko carstvo i ponovno stvara Bizantsko carstvo, sve tamo do 1453. godine, do tada vladanje. Na području koje današnje države se vam Dominikanski crkveni red. Zapravo se radi o Dominiku Guzmanu, koji je bio s područja Francuske. On je zapravo osnovao. Kojem plemičkom rodu pripada vitez prikazan na detalju umjetničkog dijela? Ovo je, zapravo nisam je samo bio stavio u video, ali riječ je o Gorjanskima. Tu jako, jako često dolazi do pogreške, znači to će nam je Gorjanski, jer ovako slična slika postoji za Šubiće. Jako, jako slična. Zapravo obje su imale te nekakve kovčege i od tud dolazi nesporazum. Koje godine Dubrovačka komuna donijela svoj statut? Radi se o 1272. godini kada se donosi Dubrovački statut. Vedrim vladarima pridružite događaje. U redu. Osnivanje sveučilišta u Pragu, sada ću mi trebati ovo, jedi Karlo, znači, jedan je B, Vislački, ono su prosti ne Vislački, nego Vislički, statut nam je Kazimir, ali nije četvrti, nego je treći. I trojka, crkveni sabor u Konstancu 1415. godine, Jana Husa optužuje Žigmund Luksemburški, odnosno Sigismund Luksemburški. Poveže tu ugarsko-hrvatski vladari i događe rat s Bizantskim carstvom. Dobro, ovo je ono koje je bilo ratova s Bizantskim carstvom, ali od ovih tu likova je bio Bela III. Bitka na rijeci Šajo, jako, jako poznata bitka, nam je Bela IV. I pobuna sitnog plemstva protiv kralja, naravno, to se treba znati, Andrija II. Njegova zlatna bula 1222. godine. Na dvoru kojeg vladara su djelovali Alcuin, Pavao Đakon i Einhard. Većina ljudi će Einhard biti najpoznatiji, koji je napisao Vita i Karlo Magni. Odnosno, Karlo Veliko. Na dvoru Karla Veliko. Kojim su latinskim pismom uz Karolinu pisani hrvatski ranoslovovjekovni ispiti? Karolina i druga je Bene. Ventana za njih 100 godina nisam čuo. Mislim da se u ovim novim udžbenicima uopće ne spominje. Ali dobro. Da vidite mi vladara Bogradskog koji je vladao početkom 10. stoljeća. Znači, ovo su tako opširna pitanja. Ode, oko da je 10. stoljeće, 2 godine, pa ono, jedan vladar je bio. Ali, pretpostavljam da je ovdje riječi, da je ovdje riječ o Simeonu, koji je bio zapravo najznačajniji i najvažniji vladar Bugarske općenito, a pogotovo u 10. stoljeću. Kako se naziva dio nosinjevog crkvenog namještaja prikazan na slici? Aha, riječ je o ciboriju. Imate u Alfi, C-I-B-O-R-I. U Alfi sam siguran da imate to negdje na onom, zapravo na početku kad se uči o hrvatskom, o hrvatskim kneževinama, o hrvatskom kraljevstvu, e onda imate tamo cibori, znači u to sam uvjeren. Koje svjetovno ime osnivača Srpske pravoslavne crkve? Ovo se isto uopće više ne piše, makar planiram napraviti video o Srbiji, odnosno srpskoj državi, pošto smo Bosnu smo obradili, Hrvatsku cijelo vrijeme, Hrvatsku smo 4 dijela obradili, a Srbija stvarno je bila zapravo prilično velika sila na ovom našem području, tako da još samo nju moramo obraditi. A Srpsku pravoslavnu crkvu osnovao je R.A.S. tko? Who asked?
navedite ime političkog entiteta čiji simbol prikazan na slici, a ovo je easy peasy, zalava, simboli imala Mletačka republika, odnosno Republika Svetog Marka. Tu i često zapravo zaboravljaju, ne pišu uopće, ali dobro. Koji hrvatski plemić nosio naslov Ban Hrvata i gospodar Bosne? Znači, za početak moramo se sjetiti koji je bio uopće ban Hrvata. Imali smo ih nekoliko. E onda se moramo sjetiti koji je još bio dobrim odnosima s Bosnom. Toliko dobrim da je mogao biti njihov gospodar. Naravno da je riječ o Pavao prvi Šubić. Ili može Pavao prvi Pribirski. What? Od koji? Dobro, samo se Pavo, možda ima previše ovih. Pavo prvi Pribirski. Znači sad, da, ok, vjerojatno mu je. Imam blag. Dobro, uglavnom, evo, prihvaća Pavo prvi Pribirski, tako da je to isto, ok. Taman malo da se ono izvježemo. Protiv kojeg ugarsko-hrvatskog kralja se borio vitez prikazan na slici? Radi se o Hrvoju Vukčiću Hrvatinčiću koji se na početku mu je bio ono najbolji prijatelj, a onda se borio protiv Žigmunda Luksemburškog. Žigmund Luksemburški. U redu. Navedite ime modruškog biskupa koji u Rijeci otvorio tiskaru. Radi se o Kažotiću. On je Šimun. Jesi ne rekao Kažotić? Kožičić. Oprostite. Mislim da je nadamak Benja. Benja. Ali nisam siguran. Da, ovo je poprilično teško pitanje. Modruški biskup, ja ne znam niti gdje je Modruš, iskreno. Mislim, bez uvrede svima koji imaju kakve veze s tim, ja ne znam gdje je to. Kronološki poredaj sljedeći događaj iz arapske prošlosti. Jao. Dobro, a ovo možemo onako otprilike. Znači, prvo i osnovno je Hidžra. To je najosnovnije. E zatim ja krenuo početak osvajanja. Ups, ne jedan, nego dva. Zatim 732. Bitka kod Poatije, Karlo Martel. I na kraju stvaranje Kordopskog emirata i Bagdadskog, o kojima smo već zapravo bili pričali. Kronološki posjete sljedeće osmanske vladare. Bajazid I, Murad I, Orhan i Selim. Okay. On je prvi. Ko je zadnji? Selim je zadnji. A ko je prije bio... Iz koju Hrvata prvo ide Mislav pa Branimir, tako ovdje ide MPB. Okej, okay, da, odličan način da se to zapamti, stvarno jako dobro. Loški poredati slobodne kraljevske gradove prema godini i dobro... O, bože, dragi. Okej, okay, koncentracija, potpuna koncentracija. Prvi, to se treba znati, od svih najprije dobio Vukovar. A, on je najbliži, valjda to tako ide. Ne znam. Zadnji su bili Križevci, sad Mirovitica ili Sambor. Sambor je nešto kasnije. Dobro, ovo su poprilično teška pitanja. Iskreno, mislim da ovakvih stvari više niti nema u udžbenicima. Ali, da, eto, treba malo mozak treba upaliti za ovakve stvari. Možete porediti sljedeće događaje. Kaj sljedeći događaj doba vlade?
kronološki poredati sljedeće događaje iz doba vladavine hrvatskih vladara. Mati je korona. Dobro, nebitno. Panički rat protiv kraljevske vlasti, osnutak Senjske kapetanije, saradnje Srebrničke i osvajanje. Znači, ono, po čem je on najpoznatiji? Prvo je osnuo Srebrničku banovinu, onda je odmah i Senjsku kapetaniju, ali Srebrnička i Jajačka banovina su prije Senjske kapetanije. Nakon toga je bila Plemićka orota i pred sam kraj njegovog života Osmanli osvajao Hercegovinu, odnosno njegove vladavine. Ok, koliko nam je još ostalo? Nekoliko izvora i ove predivne karte. Dobro. Ajmo vidjeti šta kaže. Ivan biskup sluga Božjih ljubljenom sinu bla xx kralju da Hrvata i navedite ime kralja označenog s xx ljubljenom sinu Ivan biskup kralju Hrvata i izvrsnom knezu Humljana. Ok, znači najviše od svega mi je ovaj knez Humljana i Ivan biskup. Oni su mi otkrili da se radi o vrijeme Hrvatskog kraljestva u 10. stoljeću. Znači xx je Tomislav. Ok, knez mora biti humski knez. Pretpostavljam da se na to misli Mihajlo. Da, ne znam kako se li poziva, nebitno. I podom kojeg događaja je pisano ovo pismo, to je naravno riječ o Splitskom crkvenom saboru. Ok, eto ga. Da. Ok, odlično, idemo dalje. Kralj Engleske položi račune kraljevine sa svoje kraljevanje pre natrag djevice. Ok. Je, to već znamo, navedi ime djevojke koja piše pismo engleskom kralju. Ivana Orel e Anska. Ivana Orel e Anska. Tako je. Kako se naziva grad naveden 6XD? A vi strilci, braća, poruču i svi ljudi koji ste pod kažem vam u ime Boga, vidite se da vam ako ne učinite tako, bojite se djevojke i svega, sad ćete propatiti, ne pokušajte osjeti vam Bog, kralj nebeski. Pretpostavljam da se radi o Orleansu, gdje je zapravo ona Orleans. Da, pretpostavljam da se o tom gradu radi, mislim tamo zapravo ona je bila navodno bogom izabrana i povela Francuze u pobjedu, pa pretpostavljam da se o tom radi. I navedite naziv rata, o naravno to je 100-godišnji rat. Alično, idemo dalje. A napokon ne želimo skrivati vama naše moci da u zemlji kralja Ugarskog, to jest u... Dobro. Neke naziv bi krivo rekao sve na blage. Mislim, malo krivo mahnu na toj mjere da je sam Ban Kulin zaveden sa svojom ženom i svojom sestrom koja je bila ženom pokojnog Mislava Zahumskog, Miroslava Zahumskog i s mnogim rođacima uveo isto krivo bi više od 10.000 kršćana. Ok, pretpostavljam da je riječ o crkvi Bosanskoj. Crkva Bosanska, koji je autor prikazanog teksta. To vjerojatno, ako pratite samo ove videe i ako su moji videi jedan izvor, nećete znati. Riječ je o Vukanu Nemanjiću. Nemanjić. Ode. Ovo je tu. Eto, to moći. Dobro, Njemanic. Eto. Ali zna se da sam se na Njemanić. Kako se nazivaju pripadnici sljedbenici krivovjerja o kojem govori prikazani izbor? Kr su i ili samo je? Kr st jani.
odlično. Yes, karta, koliko? 20 minuta. Ja se ispričavam, ovo je odlično. Dvijete ime političkog entiteta koji će nastati ujedinjavanjem političkih entiteta označenim brojem 2 i 3. Riječ je o kraljevstvu. Znači, kraljevstvo Španjolske. Ujedinjavanje političkog entiteta brojem 5. Bi odmah rekao Andora, ali sam malo petica je navara. To mislim sa 2 v, ne n a v, ne, nema šanse, onda se dvara, da to nema smisla. Koje godine su utvrđene granice između političke jezičenim s brojem 1 i 2. A.K.A. pita me kad je, prepostavljam, Portugal osnovan, pa prepostavljam da je to 1249. Ok, to pitanje moram provjeriti. Mislim, prepostavljam da se na to misli kad je Portugal ono osnovan. Osmanski vladar osvojio prostor označenim slovom A. Di je A? Šta je to? Bosna, a to je Mehmed II. Osvajač. Mehmed II. Osvajač. Ako vas zanima... Okej. Mehmed II. Osvajač. Ako vas zanima o osvajanjima Bosne, pogledajte video o Bosni. Na samom kraju pričamo o tome, o padu Bosne pod Osmanlije. A baš uspon Osmanlija. Uskoro dolazi u nekom videu. Koji osmanski vladar osvojio grad označen slovom C na priloženoj karti? To je Konstantinopol, odnosno Konstantinopol, Carigrad. Također, Mehmed II. Osvajač. I osvajač. Kosmanski vladar izgubio bitku kod mjesta označenog slovom D na priloženoj karti. Aha. Je, kak se zove ta bitka? To je ono područje, to sam danas, Ankare. Ne znam kak se bitka zove, ali znam da je Bajazid. Čekaj. Sam malo. Sad ćemo si pomoći. Bajazid prvi. Okej. Treba se snaći. I idemo zadnje. Kojim brojem je označeno mjesto gdje Ladislav Rapadović osnovao biskupiju na hrvatskom teritoriju? To bi trebao biti Zagreb. A Zagreb ovako. Ovo je Sisak. Dvojkice. Zagreb. Kojim brojem je označeno mjesto gdje Mletička republika potpisala mir? To je Zadar. To je 8. Koji plemički rod upravljao mjestom označenim brojem 17? To je Šibenik, odnosno to je Bribir. Što znači da su nam to Šubići. Šubi. Tako je, Šubići. Bribirski, pretpostavljam da bi ovdje to također točan odgovor bio. I evo ga, to je to, ne loše, koliko mi je trebalo, 25 minuta. Nije bio težak test, ok je bio. Neka pitanja, sam se ja morao za početak posjetiti, kako su išli ovi vladari, ali ako što se malo uhodao, sve je već bilo ok. Više, ovo sam se mora sjetiti koji je bio gospodar Bosne. Da, uglavnom, ljudi moji, obavezno stavite like. Pretplatite se ako vam se ovo sve svidjelo. Uskoro izlaze nove epizode svega i svačega, baš će biti ludo. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Doviđenja.